Na konferenciju za medije saborskih zastupnika i zastupnica platforme Možemo. Tema konferencije za medije jest druga verzija, odnosno konačni prijedlog zakona o obnovi zgrada oštećenih od potresa na području grada Zagreba, Zagrebačke županije i Krapinsko-zagorske županije. Ili ti za, kako se to popularno kaže, zakon o obnovi Zagreba i okolice. Ovo je konačni prijedlog, jučer je vlada ga usvojila, uputila ga u saborsku proceduru. Mi smo u ovih jedan dan na brzinu analizirali ovaj prijedlog zakona. Detaljno ćemo ga još analizirati sa stručnicima sljedećih dana i vidjet ćemo u raspravi u Saboru na matičnom tijelu utorak, na saborskom odboru za prostorno uređenje, a onda i na plenarnoj raspravi vjerojatno u srijedu. Kako će u kojem smjeru ići rasprava, koji će se biti odgovori na jako puno pitanja koje imamo nakon što smo čitali ovu prvu verziju, odnosno ovaj konačni prijedlog zakona. U odnosu na prethodnu verziju koja je išla u prvo čitanje, ova verzija je puno detaljnija, a time i kompleksnija, a time i na jako puno mjesta nedorečena. I ima puno stvari koje su tehnički, smatram da su pogrešne i da je vjerojatno riječ o propustima zakonodavca, tako da ćemo čak i na toj tehničkoj razini imati dosta amandmana kako bi se ovaj prijedlog zakona unaprijedio, jer definitivno smo uvjereni barem na nekih desetak mjesta da je riječ čisto o pogrešci u odnosu na ono što zakonodavac htio. E sad, ono što nije htio, o tome ćemo isto raspravljati na ovoj presici. Što se tiče onog što smo zadovoljni smo naravno sa socijalnim kriterijima koji su više manje na tragu onog što smo kao klub, cijeli klub zastupnika zeleno-lijevog bloka, znači mi i kolege iz Nove ljevice, Radničke fronte i neovisni zastupnik Glavašević tražili. Međutim, ono s čim nismo zadovoljni, o čemu ću nešto sada reći, jest institucionalni okvir. Znači, financijski okvir više manje je ok uz neke tehničke stvari i neke stvari koje nam nisu jasne i tražimo odgovore na njih u saborskoj raspravi. Ali ono s čim nismo zadovoljni, to je institucionalni okvir. On je ostao isti u odnosu na, više manje isti u odnosu na prvu verziju zakona, što znači da i dalje vlada insistira na fondu, a ne na zavodu za obnovu Zagreba i okolice koje smo tražili. Nije riječ samo o imenu institucije, nego o funkciji te institucije, budući da mi tražimo da zavod, da ta institucija bude koordinirajuće tijelo, a ne nekako podržavajuće administrativno financijsko tijelo kakav je prema ovom prijedlogu zakona fond. To je užasno bitno iz perspektive ko će voditi provedbu ovog zakona, ko će voditi obnovu i da li će to biti hijerarhijski jedna institucija ili će biti raspršena odgovornost među različitim institucijama na istoj razini, pa će stalno dolaziti i do sukoba oko nadležnosti. I to je ono što nas brine oko provedbe ovog zakona i ne vidimo razlog zašto ne iskoristimo neke primjere dobre prakse, kao što je taj zavod za obnovu Dubrovnika, koji je ista ta država osnovala zajedno sa gradom Dubrovnika. Uočili u zakonu koje nam se čine vrlo krupnima, vrlo važnima. Prije svega obnova zgrada javne namjene. Dakle, mi znamo već iz prvog čitanja, iz prvog prijedloga zakona, intencija je bila zakonodavca da zgrade javne nabave, njihovu obnovu u potpunosti financira vlasnik, odnosno osnivač. Intencija je još uvijek ista, to i piše u obrazloženju ovog konačnog prijedloga zakona. Međutim, te odredbe, ako malo bolje pogledate, u zakonskom tekstu nema. Dakle, u članku 5 koji govori o financiranju obnove, naprosto je nekim propustom, očito slučajnim propustom, izostavljena odredba koja upravo to govori, da će zgrada javne namjene biti u potpunosti financirane od strane vlasnika, odnosno osnivača. To međutim nije sve, jer moramo imati na umu i tu činjenicu da su neke zgrade javne namjene u privatnom vlasništvu. Dakle, na primjer škole, dakle, na primjer kina ili možda neke zdravstvene ustanove i svakako bi bilo potpuno nepravedno i protivno logici ovog zakona njegovih intencija da takve zgrade javne namjene koje su u privatnom vlasništvu budu potpuno financirane isključivo sredstvima vlasnika. Također uočili smo u zakonu na više mjesta brojne metodološke propuste ili manjkavosti. Naprimjer, članak 18, čini mi se, on govori vrlo detaljno o tome kako teče postupak obnove. Opisani su razni koraci, opisani su razni akteri, da bi na kraju u posljednjem stavku tog članka pisalo da zapravo postupak obnove počinje donošenjem odluke o obnovi. Međutim, potpuno je nejasno i nigdje ne piše tko, kako i kada tu odluku i na temelju čega odluku o obnovi donosi.
zabrinutosti je upravo implementacija, jer nam se čini da se na jednoj deklaratornoj razini što se tiče kriterija, načina financiranja i tako jesu usvojili naši prijedlozi, ali da s druge strane imamo zaista jako zabrinutost oko toga kako će se to provoditi i posebno kako će se sredstva trošiti i ko će to kontrolirati. Znate da je jedan od naših prijedloga, dakle u prvoj raspravi, bio taj da se osnuje neovisno tijelo koje će nadzirati financiranje i potrošnju sredstava za obnovu kako bi zapravo mogli prevenirati i korupciju i klijentelizam i sve ono na što smo zapravo i navikli da se događa, posebno kada su velika sredstva u igri i posebno kada je u igri izgradnja određene infrastrukture. Nažalost, dakle, taj naš prijedlog nije u cijelosti usvojen. Vlada predviđa objavljivanje podataka, dakle, kao predlagač da će objavljivati podatke o obnovi i o sredstvima na mrežnim stranicama ministarstva, ali ne govori ni o tome koji će se podaci objavljivati, niti govori o tome koja je onda instanca koja to kontrolira i eventualno sankcionira ona ponašanja i one prijestupe koji se eventualno događaju u javnim nabavama kada se realizira obnova.